Pravni postupak o vlasništvu Ljetnikovca s Kočibuha na Boninovu traje već 13 godina. Ljetnikovac se nalazi u limbu između grada i države i propada godinama. U usporedbi sa prošlom godinom u županiji manje dužnika među poslovnim subjektima, ipak broj dužnika fizičkih osoba raste. Započela trodnevna regata mladih optimista u organizaciji jedriličarskog kluba Orsan. Ove godine natječe se 70-ak mladih jedriličara iz Dalmacije i dvije susjedne zemlje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dubrovačke knjižnice zatvorile su krajem rujna spremište svoje znanstvene knjižnice smještene u Ljetnikovcu s Kočibuha. Ljetnikovac na Boninovu, spremnik kulture, opasan je zbog svog derutnog stanja. Tko je kriv za ovakvo stanje Ljetnikovca, u čijem je uopće vlasništvu i može li se uskoro očekivati njegov obnova, zna Mije Josipović. Ova vrata ostaće zatvorena sve dok se ne ustanovi kome pripada ovaj Ljetnikovac, gradu ili državi. Ni gradski, ni državni. Ljetnikovac Kočibuha nalazi se u međuprostoru između grada i države već 13 godina. Kako bi se započelo s obnavljanjem koje će se financirati iz EU fondova, potrebno je steći vlasništvo grada nad Ljetnikovcem. Ljetnikovac, u kojem je smještena znanstvena knjižnica zbog derutnog stanja, stavljen je pod ključ. To proces je u tijeku. On je sada pravno na državi, ali grad svakako, čim se zakonski omogućilo da ti neki objekti koji već imaju nekakvu javnu namjenu poput knjižnica, muzeja i slično, da se traži vlasništvo na takvim objektima, grad je pokrenuo postupke, tako i za ovaj objekt. Neosporno je da Ljetnikovac predstavlja važno kulturno dobro. Stoga će, kako ističe glasnogovornica Aksić-Vitković, Ljetnikovac, kada pripadne gradu, ostati u jednakoj funkciji koju ima i danas. Pitanje je kada. Ako se pitanje vlasništva na sudu rješava 13 godina, obnova Ljetnikovca je na predugom štapu. Grad svakako smatra da znanstvena knjižnica i dalje treba ostati u prostoru ovog Ljetnikovca, tako da će njegova osnovna namjena i nakon obnove biti prostor za smještaj građe znanstvene knjižnice. S obzirom da se Ljetnikovac nalazi u tranziciji vlasništva, odgovor Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine ostao je nedorečen. Postupak povrata predmetne imovine je u tijeku. Ministarstvo može odlučivati o nekretnini tek kada i ako postane vlasnikom. Skočibuha će tako propadati dok grad ne riješi pravne okvire i stekne vlasništvo. Hrvatsko i dubrovačko kulturno dobro do tada će biti kulturno ruglo. Posljedice korone najteže su na ramenima poduzetnika. O čijim smo strepnjama zbog gašenja državnih potpora izvještavali u jučerašnjim vijestima. Ivana Smilović danas donosi podatke sa FINA-e i uspoređuje broj blokiranih pravnih osoba i građana ove i prošle godine. Nakon što su nam jučer poduzetnici rekli da o stabilnoj financijskoj situaciji nakon sezone možemo pričati samo ako pričamo viceve, provjerili smo službene podatke o broju dužnika na FINA-i. Što se tiče poslovnih subjekata, vidi se blago smanjenje dužnika u usporedbi s prošlom godinom, a broj je pao s 410 na 374. Manje je pravnih osoba s nedospjelim plaćanjima, ali zato se među fizičkim osobama koje obavljaju registriranu djelatnost, u koje pripadaju obrtnici i slobodna zanimanja, primjećuje blagi porast broja dužnika. Što se tiče iznosa duga, razlika u usporedbi s prošlom godinom je neznatna, ali opet se primjećuje blagi pad. Pa dugova možda je, a možda i nije, povezan sa sezonom koja je u usporedbi s 2020. ipak bila puno bolja. No broj dužnih potrošača, pod kojima se podrazumijevaju fizičke osobe koje ne obavljaju registriranu gospodarsku djelatnost i koje se ne bave slobodnim zanimanjima, ipak je u porastu. Tako je prošle godine zabilježen 4731 dužnik među potrošačima, dok ih je ove godine do 31. kolovoza bilo 5165. Sukladno tome povećao se iznos neplaćenih dugovanja. Dugovi rastu, a prihodi će u sljedećim mjesecima padati. Uvrstili se u to sve prestanak davanja naknada za očuvanje radnih mjesta, na što su nas jučer upozorili iz županijskog ogranka Hrvatske gospodarske komore, čini se da nas čeka još jedna izazovna zima.
A kako smo u seizmološki vrlo aktivnom prostoru, podsjetio nas je jučerašnji potres u Dalmaciji. Gradnja u trusnim područjima mora biti prilagođena, a interventne službe na moguću katastrofu spremne. Jesu li spremne i opremljene? Našoj Bruni Papić u emisiji na dnevnoj bazi u 18 sati odgovara vatrogasni zapovjednik i načelnik Stožera civilne zaštite grada Dubrovnika Stjepko Krilanović. Znači, prva koordinacija je operativni, taj dio koji se radi na nivou grada ili nivou neke manje regije. Mm-hmm. Drugi dio je taktičko. Znači, taj taktički dio je vrlo važan s ciljem, recimo, ne samo operativne snage, nego i humanitarna pomoć. Ako vi imate kućice koje bi dolazile tu, znači, taj na nekoj županijskoj razini trebamo organizirati taj taktički dio. Prihvati operativnih snaga, prihvat humanitarne opreme, prihvat, ne znam, svega toga. A treći dio je strateški. Znači, strateški je država. A država tu najviše može pomoći sa svojim, recimo, što se dogodilo u Petrinji. Petrinji se čim je došao potres, svi smo dobili pozive nakon par sati, svi smo sa određenim ljudstvom, sa određenim tehnikom išli na teren. Znači, ta strateška razina je odradila svoj posao. Evo i korona brojki. U posljednje 24 sata zabilježeno je 1691 novi slučaj zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 9515. Među njima je 805 pacijenata na bolničkom liječenju, a od toga je na respiratoru 121 pacijent, preminule su 22 osobe. U našoj županiji zabilježena su 44 nova slučaja zaraze koronom. Riječ je o 19 osoba iz Dubrovnika, 11 iz Ploča, 4 iz Vele Luke, 2 iz Metkovića i Smokvice, te 1 iz Blata, Dubrovačkog primorja, Konavala, Korčule, Lumbarde i Orebića. Oporavilo se 37 osoba. U posljednje 24 sata obrađena su 403 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je 21 osoba pozitivna na koronu, a 4 pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb i nalaze se na respiratoru. U samoizolaciji je 647 osoba. Stožer za civilnu zaštitu naše županije objavio je nove termine javnog cijepljenja protiv COVID-a. Punkt za cijepljenje organizirat će se u studentskom domu u srijedu 13. listopada u vremenu od 8 do 12 sati. U vremenu od 8 do 11 cijepit će se hrvatski državljani, a od 11 do 12 cijepit će se strani državljani. Na raspolaganju će biti cijepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna. U općoj bolnici Dubrovnik održana je promocija suradnje Opće bolnice Dubrovnik sa Medicinskim fakultetom iz Splita. Zrinka Majčica. Prije 2 godine započela je suradnja Medicinskog fakulteta u Dubrovniku i Opće bolnice Dubrovnik kao nastavne baze tog fakulteta. Splitski studenti medicine uskoro će doći u Dubrovačku bolnicu i pohađati nastavu na nekoliko odjela. U ovom trenutku neki odjeli kirurških službi, a obzirom da imamo veliku ambiciju da i ti odjeli postanu klinički, sada zadovoljavaju te uvjete. Znači, to su odjeli za ortopediju i traumatologiju, odjel za plastičnu i rekonstruktivnu kirurgiju, odjel za neurokirurgiju i odjel za oftalmologiju. Za 10 dana u Dubrovnik stiže popis zainteresiranih studenata Medicinskog fakulteta u Splitu. Tjedan dana bit će na odjelu za plastičnu kirurgiju, te tjedan dana na odjelu za ortopediju i traumatologiju. Mi isto od toga očekujemo značajan iskorak u liječenju naših pacijenata, najprije naravno i edukaciji studenata, tako da mislimo da je ova suradnja obostrana i da naravno da nije u jednome smjeru u smislu da samo studenti dolaze, jer mi očekujemo da će naravno i vaši nastavnici dolaziti i surađivati s nama na klinici i ne samo na dodiplomskoj nastavi, nego na poslijediplomskim i stručnim i drugim studijima. U započetoj akademskoj godini organizirat će se dio kliničke nastave iz predmeta kirurgija. Zaključno mogu reći da će realizacija ovog ugovora najviše koristiti mladim liječnicima iz Dubrovačko-neretvanske županije koji će moći cjelokupnu svoju stručnu, znanstvenu i nastavnu izobrazbu steći ovdje u Dalmaciji i to u Dubrovniku i Splitu, što je jako bitno u zadržavanju mladih liječnika ovdje u Dubrovačkoj bolnici i mislim da je to dobar put i to je zapravo glavni cilj realizacije ovog našeg sporazuma.
Ravnatelj Mario Bekić najavio je kako će osim splitskih studenata na rad u Opću bolnicu Dubrovnik uskoro dolaziti i profesor Zdenko Ostojić, višegodišnji pročelnik katedre za ortopediju Medicinskog fakulteta u Mostaru. Povodom mjeseca hrvatskog turizma, Turistička zajednica grada Dubrovnika organizira besplatne razglede grada na hrvatskom i engleskom jeziku za sve posjetitelje Dubrovnika tijekom mjeseca listopada. Zrinka Majčica donosi raspored besplatnih tura, ali i pita dubrovačke vodiče hoće li 3 mjeseca sezone biti dovoljna nadoknada za štetu koju im je donijela epidemija. Post sezona nastavlja u obećavajućem tonu. Sada se za posjetitelje Dubrovnika nude besplatne ture. Razgledi grada bit će organizirani svake subote u 14 sati i potrebna je prethodna najava. To je super sjajna ideja, vidjela sam da i na hrvatskom i na engleskom jeziku se to nudi turistima. Jedino što ja ne znam kako to dolazi do njihove obavijesti. Ja sam vidjela to na portalima ovdje za Dubrovčane, ali ne znam da li oni to znaju, turisti. Ova odluka potaknula je turističke vodiče na podijeljena mišljenja. Čuo sam da ima nekih pobuna jer ono kao da to ne naplaćuju, da ono uzimaju novac. Mislim, ne znam kako je to regulirano. Ako nije zakonski regulirano kako treba, onda nije ispravno. Ali po svijetu što sam bio, ja sam vidio da ljudi nude besplatne ture. Veći broj turista u gradu broji se već u predsezoni, kada je u zračnom prometu došlo do većeg broja putnika. Meni je turistička sezona bila izvrsna. Ja sam započela raditi sa svojim jezičnim područjem još u 5. mjesecu, vodič za ruski jezik, tako da evo još radim dan danas. Do kraja mjeseca očekujem još puno posla. Počelo se nešto već događa u 6. mjesecu i onda se, ja mislim da se niko nije nadao od 7. pa nadalje, čak i sad, da će ovakav obim posla biti ljudi koji dolaze u Dubrovnik. Očekivanja za post sezonu i dalje su dobra. Besplatne turističke ture prilika su mnogim turistima za upoznavanje grada. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odana je počast 9 mladih sugrađana koji su 7. listopada 1991. godine poginuli prilikom udara granate u sklonište u Novoj Mokošici. Uz obitelji stradalih i pripadnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata, vijence su položili i predstavnici grada, pri čemu je gradonačelnik Mato Franković istaknuo da se ključno prisjećati svih žrtava kako se to više nikada ne bi ponovilo, a istovremeno kako bi mlađim generacijama prenijeli sve što se zbivalo tijekom rata. Bilo je to najveće pojedinačno stradanje za vrijeme opsade grada, na samom početku općeg napada na Dubrovnik, u kojima su se nemilosrdno gađala i civilna područja. Gradsko naselje Mokošica još nije bilo okupirano, a minobacački projektil pao je ravno ispred skloništa i oduzeo život 9 mladih. Uz 30. obljetnicu herojske obrane grada, grad Dubrovnik je obnovio prostor spomen obilježja u Mokošici. Postojeća ploča s imenima stradalih dodatno je uokvirena kamenim pločama, u simbole križa i hrvatskog pletera, te uklesanom vizurom udara granate s tragovima gelera, točno na mjestu gdje je pala granata koja je usmrtila mlade ljude. Sport. Započela je trodnevna regata klase Optimist u organizaciji jedriličarskog kluba Orsan. 70 mladih jedriličara iz Dalmacije uz po jednu posadu iz Crne Gore i Makedonije natjecat će se u akvatoriju oko Kalamute. Isplovili su mladi optimisti u akvatoriji između Dakse, Kalamote i Grebena. Orsanova regata optimista u 3 dana okuplja 70 natjecatelja iz Dalmacije, a ove godine uz pojačanje iz susjednih zemalja. Od Zadra do Dubrovnika, ove godine iznimka, došli su iz Kotora jedriličari optimistima i došli su iz Makedonije, iz Struge. Tako da, eto, možemo reći da je međunarodna regata. Sudjeluju mladići i djevojke uzrasta od 8 do 14 godina. Da oni normalno stariji i iskusni, ako jači vjetar, da će oni biti bolji, što ne znači da neće iskočiti kakva cura ili mladić, jer one su dosta dobre. Najveći izazov za mlade jedriličare svakako su promjenjivi vremenski uvjeti i smjerovi vjetra, no izazov je to i za same organizatore regatnog polja. Regatno polje je u nas vazda otok Kalamuta, Grebeni i Daksa. Sad koji vjetar puše, tako se regatno polje okrene, ako je bura ko sad, znači Bova od Orce će biti ovamo negdje prema Daksi, da je Maestral bi prema Bezdanu, jugo tamo prema Grebenima i tako to vam je uobičajeno.
Promjenjive vremenske prilike očekuju se u subotu i nedjelju kada regata završava, no kako to biva u ovom sportu, kada svi bježe doma, jedriličari su svoji na svome. Vrijeme za servisne informacije. Libertas Info. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije obavještava o novim terminima javnog cijepljenja protiv COVID-19. Punkt za cijepljenje organizirat će se u studentskom domu u srijedu od 8 do 12 sati. Do 11 će se cijepiti hrvatski državljani, a do podne strani. Na raspolaganju će biti cijepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna. U organizaciji Dubrovačkih knjižnica upriličit će se otvorenje prve samostalne izložbe slikarice Sunčane Barbarić pod naslovom Stazama snova. Izložba će se otvoriti u prizemlju Narodne knjižnice grad u ponedjeljak u 18 sati. 21. Brdska nagrada Dubrovnika održat će se ovaj vikend od mosta doktora Franja Tuđmana do Pobrežja. Sutra će se održavati treninzi tijekom poslijepodneva, a utrka počinje u nedjelju u 11 sati. Otvoreno atletsko prvenstvo grada Dubrovnika održat će se sutra od 13 sati na stadionu u Lapadu. Sastojat će se od 46 disciplina u svim starosnim kategorijama i dvije revijalne utrke za trenere i građane od 60 metara. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Financijska imovina hrvatskih kućanstava prošle godine porasla, ali manje od svjetskog prosjeka, što se propisuje slaboj izvedbi domaćeg tržišta kapitala i nepopularnosti dionica među hrvatskim građanima. Bruto financijska imovina hrvatskih kućanstava porasla je tijekom 2020. godine za 5,3%. Dosegnuo se tako iznos od 71 milijardu eura, a glavni su pokretač bili bankovni depoziti. Drugi veliki pokretač rasta bila su sredstva osiguravateljskih i mirovinskih fondova, koja su porasla za 8,3%. Vrijednosnice su pak opale za 3,4%. Neto financijska imovina hrvatskih kućanstava porasla je za 6,3%, a s iznosom po stanovniku od 12.510 eura. Na globalnoj razini financijska imovina lani je povećana za 9,7% i prvi je put dosegnula 200 bilijuna eura. Usporedbe radi, Amerikanci 55% svoje imovine drže u vrijednosnicama, prvenstveno dionicama, pa su i više profitirali od skoka burzi posljednjih godina. Tako je u posljednjih 5 godina rast cijena dionica bio zaslužan za 70% ukupnog povećanja vrijednosti financijske imovine u SAD-u. Sve više sadržaja ovih dana gledamo dok smo u pokretu, a uvijek nadohvat ruke imate i vašu Libertas televiziju. Naš program i svi njegovi sadržaji dostupni su vam gdje god se nalazili, i to na našoj streaming aplikaciji LTV To Go. Libertas hashtag. Libertas televizija prva je u županiji pokrenula televiziju za van. Riječ je o mobilnoj aplikaciji Libertas TV koja se besplatno može preuzeti na App Store-u ili Google Play-u ili skenirati putem QR koda. Na ovoj aplikaciji moguće je uživo pratiti program Libertas televizije kako ne bi propustili svoje omiljene emisije i druge sadržaje gdje god se nalazili. Od našeg informativnog programa do zabavnih i raznolikih emisija. Kroz aplikaciju LTV To Go možete pristupiti rasporedu programa kao i sadržaju kojeg ste možda propustili ili želite ponovno pogledati. Aplikaciju je dovoljno preuzeti te ju otvoriti bilo gdje gdje imate pristup internetu. Vrijeme i dalje promjenjivo i nestabilno. Malo kiše, malo sunca, malo vjetra. Tako je jučer uslijed promjene vremena u popodnevnim satima zasjela prekrasna duga viđena iznad grada. Prekrasne fotografije igre prirode zabilježio je naš snimatelj Cvjetko Đurasović. A sad vremenska prognoza. Danas pretežno oblačno, povremeno s kišom, dok će na moru biti i sunčanih razdoblja. Na Jadranu umjerena jaka bura s olujnim udarima. Najviša dnevna temperatura zraka na Jadranu između 16 i 21 stupanj Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Župa 19, Gruda, Cavtat, Gorica 18 stupnjeva Celzijevih. Trsteno 19, Korčula, Lastovo 18,
Ploče Ston Metković 17 te Mljet 16 stupnjeva Celzijevih. Sutra u većem dijelu zemlje pretežno oblačno, a mjestimice će pasti malo kiše. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura. Najniža temperatura zraka od 12 do 16, a najviša dnevna od 16 do 20 stupnjeva Celzijevih. Iako će zbog vjetra na području uz Jadran biti manje na oblake nego prethodnog dana, biometeorološke prilike neće biti povoljne. Jaka bura pojačavat će osjet hladnoće, pa su pojačane zdravstvene tegobe moguće kod reumatičara, srčanih i plućnih bolesnika. Preporučuje se izbjegavanje suvišnih napora te adekvatna zaštita od vjetra. Vrijeme je za rubriku Dobri ljudi. Cilj nam je pokazati dobre pojedince koji naše društvo na neki sebi svojstven način čine boljim ili jednostavno šarenim. Dobrih i šarenih vijesti u ovo doba svima nam nedostaje. Sa našom ovotjednom dobrom ženom Katarinom Uremović-Lilica pričala je Mirela Zjedić. U Karmenu pokraj crkve Gospe od Karmena, ispod ulaza na zidina, nalazi se jedan pravi mali raj, Đardin u kamenu. I svatko je tu dobrodošao, i znatiženi turisti, ali i domaći, a zahvaljujući karmenašici Katarini, poznatio je kao tete Lilica, taj mali raj živi više od desetljeća. Ljubav prema biljkama i malcama traje jako dugo. O biljkama traje sigurno jedno, mislim, 20 godina, a što se tiče malca, od moga djetinjstva. Kad sam imala 5 godina, onda sam se ovdje doselila. Majka mi je kupila jednu pupicu od kaučuka i šartuleta mi je napravila pupici i meni vestu istu. Tu sam se na skalinima slikala, međutim pupice nikad nisam volila. I moj otac mi je donio mačku. 5 godina sam imala. I od tada do dana današnjega. To je moje najljepše društvo. Ujedno i psi. Jer sam imala kroz moj život i nekoliko pasa. Zadnji mi je bio moj, ti ga sigurno znaš, moj Aran koji je uginuo i moj 17 godina. Kako kaže tete Lilica, mačke su naše domaće životinje, naši ljubimci, ali je strašno ljuti kad se uzme mačka za kućnog ljubimca pa se vrlo brzo izbaci na ulicu jer je učinila neku štetu doma. Kako kaže, mačke su živa bića i o njima se treba brinuti. I onda se te mačke kote i onaj, ti mali mačići u okotu budu i bolesni, bez oka, bez uha i tako dalje, trebaju voditi kod veterinara, to sve skupo košta. I moje mišljenje i poruka našim dragim građanima, ako uzmu mačku, treba da bude dogovor kućni. Zajedno cijela obitelj, hoćemo li uzeti mačku, ako hoćemo. I onda poslije toga treba je sterilizirati jer jako puno mačaka ima u nas u gradu. A druga stvar, treba i mačke škopiti jer oni su isto uzrok tolikoga potomstva. Tete Lilica svoje mačke uškopila, ali također isto tako pazi gdje će vršiti nuždu. Pa tako iako u kamenom Đardinu borave, sve je čisto i nema onog nesnosnog smrada. Moje mace idu tamo u Đardin, ti znaš preko puta tvoje kuće. A ona, imam ja i WC koji kad dođu u kuću one to obavljaju. Ja to perem, a inače perem ovdje i moju ulicu, držim je čistu i tamo ođe kod ovega akvarijuma. Međutim, nešto se ja ljutim. Meni je lako očistiti mojim macama, ali naši stranci vrše nuždu i mokre se tu baš na skalinima od crkve. Pa se pitam ponekad, pa zar oni ne vidu da je ovo hram Božji? Jel tako? Vidu da je crkva. Nije to nekakva građanima, nađe ljudi stoju. Pa zašto se piškit na tim skalinima ili na zidu? I to mi jako smeta, ali što ćeš, ne možeš se boriti protiv toga. Velika jedna mana našega grada što nema dovoljno WC-a javnih, jeli? No unatoč turistima koji zaista navečer dolaze i rade neprimjerene stvari, tete Lilica je presretna sa svojim malim Đardinom u kamenu. Evo, na primjer, ove dvije velike, to su Adam. Ono je gore jasmin, što ide gori ka meni iz funjesu, to je pitomi jasmin. Ovo je ođena vrsta sljeza i ja sam jako sretna kad te biljke procvjetaju, ali ne cvjetaju uvijek isto, u isti period. Neka sad cvjeta, a moje ruže su prekrasne, završile sa cvatnjom. A znaš zašto mi je drago, zašto volim ruže? Kad dođu stranci, sjesu ovdje, bude jako lijepih žena sa svojim mladićima ili muževima. Ja uberem ružu i ja kažem, ovo je za vašu damu.
I naravno da takva jedna gesta od lokalca turistima puno znači i možda upravo se po toj toploj gesti turisti budu sjećali svog posjeta Dubrovniku. A da bi i dalje mogla ruže dijeliti turistima i njihovim gospođama, treba se rano ujutro dignuti, zaliti ih prije jakog sunca, već oko 6 ujutro. Naš stvoritelj Bog je stvorio biljku, stvorio je zemlju, stvorio je sunce, stvorio je vodu, a stvorio je čovjeka, dao mu je ljubav. On je jedan ukras, kako bi rekla, jednoga posljednjega događaja što se tiče biljke, jer on s ljubavi nju asisti kao malo dijete. Tako. Ako nema vode, Bog nije dao iz neba, ja ođo sa rubineta zalijevam. I eto vidiš da je sve zeleno, ništa nije suho i da je sve lijepo. I da se ti isto raduješ, jer i ti ođo sa funjesre uživaš i udišeš lijepi ozon. I zaista je tako. Otvorite funjestru, a predivno zelenilo ispod prozora. Mace se odmaraju u hladu, a trenutno ih kod tete Lilice živi njih 4. Moje mačke nisu gladne, nisu gole, nisu bose. Ima ovdje jedan mali apartman za mace što sam ja dala od moga apartmana, moj Srđan Dalkine. Tu one živu u zimi i sad kad počnu kiše, one nisu ni na kiši, ni na zimi. Dokle budu žive. Ali u Karmenaškom džardinu nisu mace jedine životinje koje tu obitavaju. Tu je jedan mali ježić koji zapravo i više nije tako mal. Ja sam kupila, ođe sam našla u robnoj kući Srđ jednu lijepu figuru i tu sam je zalijepila neka svi vidu da imamo i ježa. Točno 9 ura, to ti je orlođe, naš ono da zvoni ispod zvonika, din din, on ti dođe u 9 ura i on jede iz istog pjeta gdje jedu i mačke. On je prekrasan. Zovemo ga Roko. Od maca, ježeva do raznoraznih biljaka, pasa od susjeda, svi žive u jednom predivnom suživotu gdje su svi navikli jedni na druge i to sve zahvaljujući volji tete Lilice, koja džardin u kamenu i nakon nekoliko desetljeća čini živim. Početkom svakog tjedna mi činimo džir Požarkovici pa vam predstavljamo nekog čupavca koji treba dom. A ovog puta to je Bobi. Mija Josipović. 4-godišnji Bobi najnoviji je stanovnik Žarkovice. Došao je u azil tek danas jer je pronađen na ulici. Pronašli su ga jedni dobri ljudi koji su ga primili u svoj dom na 5 dana, ali ga nažalost nisu mogli zadržati. I sada tražimo novi dom za njega. Iako je tek danas došao u azil, volonterima je već pokazao svoj dobri karakter. As you can see, he's a very, very lovely dog. He's quite. Kao što možete vidjeti, jako je dobar pas, jako je zaigran, dobro se slaže s ostalim psima, tako da to uopće ne bi trebao biti problem. Možda bi trebao termin kod frizera, ali osim toga je jako radostan i zaigran pas i odličan za imati ga uzase. And a great dog to have him around. Volonterka je na svom proputovanju Hrvatskom odlučila posjetiti azil s vlastitim psom. Čitala sam o ovom azilu i osjetila sam potrebu volontirati ovdje i provesti kvalitetno vrijeme s ovim radosnim, zaigranim psima. Iz azila ističu kako je još uvijek mlad pas i kako treba vlasnika koji će ga naučiti na suživot. On tek ima 4 godine i treba se trenirati dosta, ali jako je dobar s ostalim psima. Osobito je dobar pas za obitelji s djecom. Jako ležeran tip. Bobi traži novi dom pun topline i ljubavi, gdje će moći pokazati sav svoj razigrani karakter. Dragi gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Jesu li dubrovačke interventne službe spremne i opremljene za katastrofe? Našoj Bruni Papić u emisiji na dnevnoj bazi uskoro odgovara vatrogasni zapovjednik i načelnik stožera civilne zaštite grada Stjepko Krilanović. Vi svakako ostanite uz Libertas televiziju. Hvala na pozornosti i doviđenja.